U šumarku skrivenom medvjeda je malih dom, oni čak i lete, pogledajte. Neki ljudi okrutni, opasni ko zmaj, slisili bi taj pravi mali raj. No neće, neće Bog me moć, jer mali medvjedi će doć ko jedan, borit će se svi i šumu spasiti. Ako voliš planinu, rijeku i svijet, primit će te odmah u svoj šumski svijet. Ti čudesni maleni leteći medvjedi. Letim, kopnena životinja osvaja nebo. Veseli se lasići rode. Ho! Pedale vrti. A vidiš da vrtim budalo. E, kao što rekao, samo zračni vrtlog. Ja, smradoljub gospodar neba, osvajač visina. Tak je, bravo smrada, sad bi se trebali spustit. Spustiti? A naravno, ništa lakše. O, ali kako? O! Skucalo, život mi prolazi pred očima. I pred mojim. Ej, Bog, ja sam na proputovanju. Mamice! Opa! Jo, baba! Majko mila, što je ovo? Da mu nije pao kamen na nogu. Ili cijela stijena. Idemo! Samo pisni i poješt ću te, makar ne mirišiš baš lijepo. Jasno? Al sam gladan. Nisam jeo 3 dana. Što ću ti ja, prijatelju? Znam gdje možeš puno bolje jesti. Uspiješ li ući? Da. A gdje to? Tu blizu jedna velika pećina. Ideš onim putem. Vodi me. Uspori malo. Čuvaj se ako lažeš. Joj. Uključimo alarm. Jesi vidio kako je velik? Da, dvostruko je već od Platona. Da, i krenuli su prema skrovištu. Brže, brže. Požurite, ajde. Dobro je, svi su na sigurnom. Eno, iza onih kamenih vrata. Tu su bile ljudotinje i čuo sam da su ostavile brdo klope. Mrzim ljudotine. Nije valjda. To mislim, htio sam reći, ja isto. Samo naprijed, jedna kamena vrata u šumi, ne možeš promašiti, blizu si. Vruće. Mislim... Ko je ovo za Boga? Golemi bijeli medvjed, a nikad nisam vidio tako velikog medvjeda. I tako bijesnog. Ostanite tu, pokušat ću ga smiriti. Halo! Smradat! Tipsi! Hvala Bogu! Jaj! O, smradat! Tak si... Ko je taj? Ja! Čudovište! Čudovište u planini! Tišina! Kakvo čudovište? To nam je ulaznica za klopu u skrovištu! Idiote! Ja! Pa taj zaudara gore nego ti.
Točno, lasice ti ne mirišu baš fino, ali mi se ne žalimo, jel da, Smuc? Ma kakvi? A da, samo ja još umirem od gladi. Ali lasičje meso ti je otrovno. Tak je. Ma daj, dečki, ne izmišljajte. Ko? Mi? Brate medvjede, primi ovaj med kao znak dobrodošlice i prijateljstva. Dobro. Amerika za nas! Ovdje nisu bile ljudotine. Tako? Valjda sam krivo čuo. Idemo, Smuc. Šefe! Dobro, hvala. Leteći medvjedići. A nikad nisam vidio takve. Ni mi nismo vidjeli takve kao ti. Takve velike i tako bijele. O, ja sam sa sjevera, tamo gdje je uvijek hladno. To jest, bio sam dok me ljudotine nisu uhvatile. Htjeli su te pojesti? Ma ne, htjeli su me staviti u neki zoološki vrt. A znam, to je ono gdje ljudotine drže životinje u kavezima. Što? Zašto? Da ih mogu gledati kad žele. No, u svakom slučaju stavili su me u kavez koji su objesili na neku leteću napravu. O, helikopter, i ovo da nekad lete? Ne, šališ se. Slušaj, dakle, helikopter mi ispustio nad obronkom, kavez se razbio, a ja sam se uspio sakriti prije nego što su se ljudotine spustile. O, imao si sreće. Sreće? I to mi je neka sreća. Vruće mi je i željan sam svojih. I što ćeš učiniti? Natrag na sjever, nekako. Kako se zoveš? Mejo. Znaš, Mejo, do sjevera bi išao mjesecima. I to kroz ljudotinsku zemlju. Pametnije da ostaneš ovdje. O. Potrudit ćemo se da ti bude ugodno. Medvjedi. Tak je. Opće nas ne zovu na med. Samo se muvaju oko tog glupog grmlja. E, dobit će za ovo i oni i on. Uh-oh. Hopla. Ah, kvantus prica! Potrosi meni cela voda iz jezero! Topla voda, topli zrak. Pa kako uopće izdrže ovdje? O, zdravo, Mejo. Dado i Tina su se sjetili da bi ti mogao živjeti zapravo na našem ledenjaku. Da, bilo bi malo svježije, ali što bih ja jeo tamo? Mi ćemo se o tome brinuti. Svakih nekoliko dana donosit ćemo ti med, lješnjake, voće, bademe, pekmez. To je dijeta prema onome što si prije jeo, ali naviknut ćeš se. Da, ovaj, možemo pokušati, ja mislim. Juhu! Oni se tako trude, ali ovo mene ne može nikako napuniti. A osim toga, i samoća me muči. Ali je strmo i svud led, što me poslo nije red. A nemoj me pojesti, molim te! Kakva si ti spodoba? Sliniša, zmijac, konkretno pjesnik, a zate sada samo vjesnik.
Aha, slušam te. Žao mu je što ovdje moraš biti sama. Tamo je velika pećina u planini, u njoj je hladno i tamo je jezero i planinski izvor. Joj, kužiš, medo, ma voda je kao led. Čini mi se dobro, ali zašto mi to Platon nije rekao? Oni ti ne vjeruju. Boje se da bi im smazao zalihe hrane iz krovišta. Što? To kao da bih ja ikada mogao. Ha, reci to njima. Ne daju nikom da se približi klopi. Pa, ako te kukavice i ne vjeruju da nisam lopov, vrlo rado bih se okupao u ledenoj vodi. Vodi me, zmijac. O, jedva čekam da me čuje smradac. Zvijer ta zagrizla je mamac. Baš si sila, zmijac. Juhu! Samo pazi da se ne ozlijediš. Drž se, momče, imamo još malo. Momak je dobar, samo spor jako. Jel ti prenio poruku? Je. A gdje je pećina? Ideš ravno kroz tunel i ne boj se, mlazeva pare unutra neki gezeri ili tako što. Znaš, nakon one priče o ljudotinama, baš ti i ne vjerujem previše puno. Ne, zbilja? Zapravo, uopće ne bi trebao ući, no dobro, ali ako me tamo unutra nešto napadne, lako ću te pronaći. Samo se ti nadaj. Idemo! A? Samo gejzir. Ko prvi, njegovo je. Ko prije da klope. Misliš da bu Meo pobedil? Ma briga me, glavno da je klopa tu. A što je bilo? Joj, sad su dva čudovišta u planini. Ti i tvoja čudovišta. Što sve klinci neće izmisliti? Možda si u pravu? Pa, žurim. Danas pospremam stan, posao. Zovi me kad se stvar smiri. Žurim! Nema nikoga u skrovištu. Moramo ući kroz planinu. Možda nam Mejo može pomoći. Jak je, on može otvoriti ulaz. Idemo po njega. Platon ima pravo. Mejo može srediti ta čudovišta jednom rukom. Oh!
baš pravo čudovište. A i ružno. Foj. Rika je prestala, to mi se ne sviđa. Ma daj se smiri, nemamo što izgubiti. Ako Mejo pobjedi, nemamo pojma o čudovištu. Ako izgubi, još bolje. Dodaj med. Bok Mejo, svaka čast! Plivaš da se sve ori. Posluži se, voća ima za sve. Baš bih mogao. A ti hoćeš pekmeza? Neki polarni običaj, a? Nisi valjda lud, a? Meje nema na ledenjaku. Neobično. Pa buka je prestala. Možda možemo ući unutra i bez njega. Gledajte, vrata! Mejo! Ove su me varalice prešle. Namamili su me da bi došli do vaše klope. O, žao mi je. Trebao sam znati da su oni iza ovog. Jesi se borio protiv čudovišta? Da, valjda je to bilo to, ali dobro mi je išlo. Biću kao nov, čim klopnem dvostruku porciju lasićeg mesa. Ti se moravio da je otrovno! Neka, neka, riskirat ću. Platon, pomozi! Ovo Mejo, pa ovdje se bića ne jedu međusobno, bez obzira na to koje su vrste. To je zakon naše šume. Zahvalite Bogu što ovdje živite. Hvalim Boga, hvalim Boga! Aj, prestani, Bogu, aj, prestani, ne čujem svoj trg! Ostale vijesti. Društvo za zaštitu životinja nastavlja upornu potragu za polarnim medvjedom koji je nestao prošlog tjedna. Trag mu je primijećen na rubu guste šume na jugu, gdje će tragatelji biti do sutra ujutro. To je ono! Kaj ono? Osveta! Smuc, momče, naći ćemo našem gladnom prijatelju novi dom, kod ljudotinja! Jadni Mejo, pojeo je za 10 medvjeda. A ipak je jadan sve slabiji i slabiji. Hej, što je to? Još jedan smradakov šašav izum. Ovaj možda i nije tako šašav, Tina. Nosimo ga u skrovište. Hej, izgleda kao Mejna slika, tamo. Joj, točno, istrani se pokazuje na skrovište. Imaš pravo, Dado, imaš pravo, zaista koristan izum. Ali, što je to? Letjelica, a za cijelo se može i popraviti, a sad na posao. A što je s putokazima prema skrovištu? Sve u svoje vrijeme, sve u svoje vrijeme, Dado. Idite po Meju i to brzo. Okreći papučice, samo okreći. Dobro, fino, sade, tako, izvrsno, vrati se, sad se spuštaj. Okreni jedro prema napred, jedro, jedro, pazi. Dobro, sad koči. Bravo. Izvrsno, pravi talent. Ipak više volim plivanje. Možda, ali ova spravica će te odvesti kući. Da, zahvaljujući Smradeku. Jedva čekam da mu vidim lice kad zaključi da ti je on pomogao. A sad neka te zvijezde vode i zapamti što ti je Platon rekao, pa ćeš uvijek znati gdje je tvoj sjever.
One će me odvesti kući gdje nitko nije vidio leteće medvediće. Pričat ću mojim malenima o ovoj prekrasnoj šumi gdje medvjedići lete i čuda se zbivaju. Hvala, Platone. Hvala svima. Zbogom, Mejo. Čuvaj se. Bio si super. Pa zbogom, Mejo. I piši nam. Zbogom. Zbogom. Pa, Mejo. Baba. Pozdravi doma. Zbogom, Mejo. Zbogom. Izuzetan medvjed, ali naš posao još nije gotov. Sve one grozne znakove moramo do jutra poskidati. Dobro, idemo! Gdje li su te ljudotinje? Frka panika, morate odavde, ljudotinje idu ovamo! Ovamo? A zašto? Zar nisu vidjeli strelice? Ma koje strelice? Nema strelica! Ne! Medonje! Opet oni! Šefe, nemoj plakati! Pa ti si smradoljub nečastiv i kaj si zaboravil? Ti imaš kameno srce! Znam da sam ti to rekao, Samuc. Ali možda ipak unutra duboko, možda sam i ja nježno i toplo biće, kao medvjetiće. Što veliš da zbrišemo? Jedno sam čekao. Sredit ću ja njih, već i jednom vidjet ćete.